Bog svima. U prošlom linku sam vam pokazao kako se radi ruža od metala. Sad ću vam pokazati neke svoje radove, cvijeće, ruža, cvijeće, općenito koje sam napravio od metala. Evo, to je ona ruža koju sam vam pokazao od metala. Evo. Crveno-bijela ruža. Crveno-žuta. Omotao sam oko nje bršljan od metala. Evo jedna sa srcem i jednom listom. Omotao sam srce oko nje. Evo još jedna. Evo, napravio sam ružu Hrvatske. Crven, bijeli, plavi. Da se vrti. Evo dinamove ruže. List u obliku šahovnice. Hajdukove ruže. Nogometni klub Hajduk i nogometni klub Dinamo. Isto sam dodao list u obliku šahovnice. Evo jednu ružu sam napravio na stalku sa hrvatskom zastavom. To je ruža Hrvatska. Ima jedan red listova ima u obliku šahovnice. Evo jedan neven. Od metala. Jedna ruža Hrvatska na zastavi od Republike Hrvatske od metala. Na stalku. Mogu staviti gdje
na stalak ili zapiknuti negdje. Ovdje je jedan lopoč, barska biljka. Evo, lopoč. I ovdje je jedna ruža srce u obliku šahovnice i ruža omotana oko njega raste iz kamena. Ruža je napravljena od mirišljivih svijeća, od aluminijskog, onog tankog omota od svijeće. Ili isto, od aluminijskog toga. To bi bilo sve. Bok, čujemo se, vidimo se.